sve udruge proistekle iz Domovinskog rata isto tako sudjelovale, da smo mi donijeli jedan određeni zaključak i dogovorili smo se da ja trenutno zastupam sve udruge na nivou županije proistekle iz Domovinskog rata. Tako radi snimanja i ostaloga, ja ću pročitati koje ja udruge zastupam, a iznijet ću ovamo jedno priopćenje koje smo mi radili za medije. Nekako smo tako odlučili da je to najbolje da to iznesemo, jer tu je 9 udruga, tako da moramo poštivati jedni drugi. Trenutno zastupam ovdje sam sebe kao predsjednika udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata županije Zapadno-Hercegovačke. Zastupam Ivan Ljubiće kao predsjednicu udruge obitelji poginulih. Zastupam Ivicu Nosića kao predsjednika udruge Hrvatskih ratnih vojnih invalida u županiji Zapadno-Hercegovačkoj. Zastupam Juru Tomasa, predsjednika udruge nositelja ratnih odličja u županiji Zapadno-Hercegovačkoj. Zastupam Dražena Čolaka, predsjednika udruge specijalne policije. Zastupam predsjednika udruge Stanka Škrovu, predsjednik PTSP-a u županiji Zapadno-Hercegovačkoj. Zastupam Juru Kosira, predsjednika udruge zatočenih u županiji Zapadno-Hercegovačkoj. Zastupam Franu Ranjkovića, predsjednika udruge Gušića u županiji Zapadno-Hercegovačkoj. Zastupam Tomislava Zovku, predsjednika udruge maloljetnih sudionika Domovinskog rata. Što ne znači od ovih ljudi koje sam ja naveo da se ne može poslije neko javiti u predsjednik skupštine dozvoli. Ovako, ja sam ovo pročitao 9 udruga puta 15 minuta, nećete me se ovdje riješiti. Ali ovako, pročitat ću vam priopćenje. Šta smo mi, ono je bilo u novinama i svugdje i zato smo se dogovorili, jer u ovim stvarima imamo različiti i razmišljanja. Evo pitanje politika, kako smo išli na ovaj način. Znači, povodom izrade županijskog zakona o dopunskim pravima branitelja i članova njihovih obitelji strane ministarstva branitelja županije Zapadno-Hercegovačke, udruge proistekle iz Domovinskog rata sudjelovali su u raspravi 2 puta u prostorijama Ministarstva branitelja u Grudama, i to 8.10.2019. i 21.10.2020. na poziv ministra Mladena Pilića. Nakon održanih rasprava udruge proistekle iz Domovinskog rata donijele su sljedeći zaključak. Prvo, udruge koje istekle iz Domovinskog rata županije Zapadno-Hercegovačke podržavaju inicijativu donošenja novog, jedinstvenog, sveobuhvatnog i cjelovitog zakona o dopunskim pravima branitelja i članova njihovih obitelji u županiji Zapadno-Hercegovačke, kojom će se regulirati dopunska prava branitelja i članova njihovih obitelji. Drugo, udruge koje istekle iz Domovinskog rata županije Zapadno-Hercegovačke podržavaju predloženi opseg prava u predmetu nacrta zakona i dopunskih pravima branitelja i članova njihovih obitelji županije Zapadno-Hercegovačke, a koja će nakon njegovog usvajanja u zakonu predviđenoj proceduri moći ostvariti branitelji i članovi njihovih obitelji. Pravo iz područja zdravstva, pravo na zdravstveno osiguranje, pravo na ortopedski i druga pomagala, pravo na jednokratnu novčanu pomoć pri liječenju, pravo na školovanje, pravo na prioritet kod upisa obrazovne ustanove, pravo na prioritet kod smještaja u đačke i studentske domove, pravo na prioritet pri stipendiranju. Pravo na stambeno zbrinjavanje, pravo na pomoć stambenom zbrinjavanju, pravo na subvencioniranje obaveza plaćanja naknada s ciljem zadovoljavanja stambenih potreba. Pravo nakon smrti korisnika prava, pravo na naknadu troškova sahrane, pravo na naknadu za poduzimanje zajedničkih spomenobilježja. Ostala prava, znači pravo na jednokratnu novčanu pomoć i
stanje socijalne i druge izvanredne potrebe, pravo na prioritet u upošljavanju, pravo na prilagođavanje prilaza za stambene jedinice i kretanje u stanu u invalidskim kolicima, pravo na prioritet kod smještaja u umirovljeničke domove, pravo na egzistencijalnu naknadu. Kad je ovdje pravo na egzistencijalnu naknadu, ja ću vam samo reći jednu stvar. Ja da imam primanje osobno 1 000 000 maraka, svaki mjesec. 1 000 000 maraka imam. Nikome ne prizna da ima pravo na braniteljski dodatak da ja imam. To je čudo, to pravo je čudo, to je presimbol. Treće, udruge proistekle iz Domovinskog rata u županiji Zapadno-Hercegovačkoj podržavaju opredjeljenje resornog županijskog ministra da se u raspoloženom financijskom kapacitetu pravo prvom redu pomogne braniteljima i članovima njihove obitelji koji su u najvećoj socijalnoj potrebi i izražavaju zadovoljstvo da su za ove planirane potrebe pronađene dostatna financijska sredstva. Kad je u pitanju ovo što su mi udruge dozvolile, ja sam završio kaj to? Neću se ponavljati, znači nema potrebe. Sam ministar je tada rekao, ako se ne varamo, postoji zabilješke, da je neinstitucionalan, da je diskriminirajući. Isto tako smatramo da je to i sada, bez obzira što ćemo ga, ne svi, ali većina usvojiti. Ja bih samo rekla da i žao mi je što se uvijek pred izbore, znači populizam se uvijek populizam se uvijek naglašava, ali ja bih samo rekla da je razum ono o čime bismo svi trebali razmišljati. I gledala sam malo prije ovu sliku ovdje iza i ustala sam čak ovo ovdje i reći ću samo da možemo ovu situaciju usporediti s obitelji koja ima više djece. Starija djeca mogu jesti, a mlađa ne mogu jer nema sredstava. Ne treba to Marija uopće emotivno reći. Mojte mi prije vas imati kroz. Ponovno, pozivno. Pričamo o dva različita zakona. Danas imamo zakon o dopunskim pravima rešiti na starijim mlađim djecu. A ti pričaš o zakonu o razvojačenim braniteljima gdje smo mi amandmanski djelovali. Opredijeli se te kako otvoreći, ili podržana ili ne podržana. Ta mlađa djeca o kojoj ti pričaš, mi imamo sad tolike financijska ograničenja i kapacitete da ćemo raditi. Za svu tu mlađu djecu koju ti spominješ, mi imamo 800 000 maraka i nisu amnestirani da im se neće pomoći. Malo prije te rekao ovdje čovjek iz govornice koji predstavlja i tu mlađu djecu i oboljeli. Nitko u ovoj županiji nije ostalo da mu se nije pomogao. Pa i oni alkoholičari koji nisu su htjeli djeci dobro izgovorili. Ono se referirati, vi ste tada, vi ste osobno izišli za ovu govornicu, rekli ste da je federalni zakon nediskriminirajući, da je diskriminirajući, da je ne institucionalni, sve druge ove, da se ne ponavljam. Zašto od naših predstavnika, ako spominjam već te nacionalne interese, niko nije podigao glas. Mene to stvarno, i onda mi imamo situaciju, znači gdje znamo, znači da i ovaj zakon nije diskriminirajući, naravno je diskriminirajući. Ako odvajate jednu skupinu od druge, a svi su bili na istom mjestu, isto vrijeme, čemu onda pričamo? Marija, okej, ja sam dosudno dvoj stere, pa ih došli jedno pismo koje je došlo diplomatskim putom iz Zagreba, pa da imaš. Ako sam nešto rekao, ja uvijek govorim istinu. Uvijek. Koje vas sam potpisao Tomo Medved je poslao ga je preko veleposlanstva u Sarajevu Savki Bukvaraviću što to čini i što to radi. Samo jedan element. A svima onima koji su podržavani, podržavani negdje drugi. Ovdje ja što sam rekao, to je istina. I sad ću osobno donijeti pismo Tome Medveda i poprati ja. Ja ću malo emotivno nastupiti. Ovdje vas sve mogu pogledati u oči. Branitelj i to taj slavni borbeni sektor, znači čitav rat, igrom slučaja sva nastrojica iz kluba HDZ 1990, borbeni sektor, bunkeraši ponaški. Znači nismo bile zapovjednici kao moj kolega Jozo, vojnik, obični vojnici, ali časno i pošteno
branili svoju domovinu, možemo svakoga u oči pogledati što se tiče svega i što se tiče današnje naše odluke. Ja sam također, i nas trojica smo zadnji put bili protiv zakona o razvojačenim branitelji, i slažem se s ministrom da ovo nije ista točka dnevnog reda. Šta se desilo? Nas šest ovdje bilo protiv. Nijedna druga županija nije zasjedala, na federalnom parlamentu 90% zastupnika podržalo, po kojima možda sam krivo, nije 80, i oporba i vlast. I ko je podržao, što je meni žalosno, evo ovdje sjede predstavnici nekih udruga, DF taj slavni, taj slavni Krkalić, u biti su i progurali ovaj zakon sa SDA svojim koalicijskim partnerom, i naši neki predstavnici udruga idu na noge toj stranci, ja bi je nazvao probošnjačka, žešća probošnjačka stranka protiv Hrvata nego SDA. Nažalost, naši predstavnici branitelja idu da im oni riješe. Eto kako se riješi, nek idu gore, ja sam sa nekim svojim. I ja zadnji puka sam glasa. Nisam glasa zbog predsjednika udruga, da im odmah kaže. Glasa sam zbog ljudi vani koji su sa mnom bili na bunkeru. Malo emotivno nastupa. Zbog njih sam glasa. Prošla je na federalnom parlamentu. Reću vam još, ću vam biti iskren. Sinoć imam u županijski odbor. Neki moji kolege predlažu, budimo protiv, ajde, izbori su 10. mjesec. Ja kad neću, sad ću biti za, neću biti populist. Zašto? Ako nek shvati to kako ga hoće. Znači, federalni parlament je to izlaz. Sve skoro stranke, malo pogledajte to, i taj Zukan Helezi, i DF, i sve te koji se predstavljaju da brane branitelje. A mi ovdje ko neki, mi ćemo sad riješiti županiju. Ovo je dopunski, što reka ministar zakon, mi ovdje samo pomažemo ljudima ispod 57 godina. Ja to tako. I ja ću ga podržati. Niko mi nije naredio, ni moj predsjednik stranke, ni županijski odbor, nego ja osobno tako kažem. Nek misli šta ko hoće. Samo ministre predlažem da ne čekamo 9. mjesec. Poslije 1-2 mjeseca se sredi koliko se sredstava utrošiti. Mi imamo 400.000. Ja mislim da će biti situacija da ćemo moći barem ubaciti do, recimo, pune 54, 53, po meni da ostavimo to fleksibilno, da što prije ako vidimo da ima sredstava, jer ja ću vam iskreno reći, ljudi me zove da li sam ja u tome ili nisam. Neki su sretni što jesu, to su napunili godine, neki nisu, ja razumijem ljude. Ja sam isto znam da ovo zakon nema, ja sam to rekao zadnji put. Ali izlazam na federalnom parlamentu, nismo ga mi ovdje izbacili. Ne možemo mi u županiji to sad sve popraviti. I te udruge su gore trebali rješavati s tim. Žalosno je, triba napada HDZ, on se pita u županiji, još se više pita SDA. S kim DF ide, s otim SDA? A priča, već više živi. Kao što je rekao ministar, da je bila odbrojna da ovaj zakon je podržala tri odbora i na jednom odboru i predsjednik odbora, čiji sam ja član, rekao da je bio jedan, znači suzdržan, to su, ja sam bio suzdržan. Rekao sam danas, nakon diskusija ovih zastupnika, kolega i predstavnika braniteljskih udruga, ovdje donijeti definitivno. Malo se ovdje spomenulo, ovo najbivši zakon koji smo mi ovdje raspravili u skupštini, a ticao se federacije. Evo moj kolega iz klupe, zastupnik emotivno je govorio, evo podržali su taj zakon gore, mi smo bili ovdje protiv, on je bio protiv ja, ali podržali su ga njegovi kolega iz HDZ-a 90. Nebitno što su ga podržali ovi iz DF, ali neću govoriti za HDZ, ali evo, pošto on napomenuo sve ove neke druge, a ne spomeni svoju stranu, znači i HDZ 90. podržao taj zakon, protiv kojega smo mi bili ovdje nas šestero, pa i cijela skupština je imala rezervu prema tom zakonu, pa su uloženi amandmani poslani da ne elaboriramo to. Ja sam rekao, u ovom zakonu u svakom slučaju je dobro intencija da se pomogne braniteljima. Spustilo se u proračunu, sam vidio da je osigurano na toj poziciji 400.000 maraka. Što sam danas bio na neki način kad sam vidio da će sve udruge biti, to je donešeno čini se i jučer na kolegiju ta odluka, mada sam ja imao informaciju da će biti predstavnici udruga razvojačenih i ovih zaboravljenih branitelja. Dobili smo i ovaj materijal dopunski, gdje nam je ova uredno to gospođa Julijana proslijedila i osobe iz skupštine. I onda sam htio da vidim šta je. No, međutim, pojavilo se danas sve udruge. Ministar je rekao da su bile dvije rasprave, znači u ministarstvu, to su danas potvrdili i ovi predstavnici ovih braniteljskih udruga. I htio sam jednostavno da vidim šta je tamo. Onda,
kad sam vidio što sam bio u početku, vidio što je naravno hitni postupak. Da hitni postupak na neki način nismo u mogućnosti intervenirati na pravi način. Vesmo se predsjedništvo radili, ste malo prema u stanku, jer što po poslovniku možete napraviti, što je dobro. Već smo se na neki način zamorili ovdje i zato bi volio da ovaj zakon išao u predlogu procedure. Kolega Buhmir, a i ministar u svom izlaganju rekao, nećemo vidjeti možda za 6 mjeseci rezultate ovoga zakona. Ima ova jedna administrativna ili birokratska zapreka koju sam ja rekao, to je znači 6 mjeseci da branitelj treba biti na zavodu za zapošljavanje. Neću danas spominjati ovdje na skupštini, jučer sam spomenuo jednog mog susjeda sa njegovim stanjem koji čeka da bi ostvario pravo, njegov je 60 godina, da bi ostvario pravo po onome zakonu, čeka 15.7. sve ima, sve ima. Samo nema godinu dana, biroa ili zavoda za poštavanje. Znači, njemu je taj zakon gore, protiv kojega sam žestoko bio, postavio birokratsku administrativnu zapravu da je on bio. S tim, imao je olakotnu okolnost, rekao mi da se prijavio na zavod za poštavanje, nije mu trebala neka prijava 6 mjeseci uplate do primaca kao poljoprivredni osiguranik, ili da ga neko, mislio sam, pošto su to, ili i samo obliče skrijeće da mogu se mene da ga ja zaposlim na 15 dana za mjesec, pa da ga odjavimo da bi stekla to pravo. No, međutim, ja sad i ne znam ima li zavod takav način, zakonsku mogućnost, ima, ne imao, nek sam to napravio da se prijavio, a rekao je da se prijavio na zavod za poštavanje, vis-a-vis da bi mogao koristiti prava iz tog zakona tu egzistencijalnu naknadu. Ovdje, pa gledam ja malo te što je rekao, no nije sad tu. Brigadir Jozo Milišević, gospodine kolege, Bukvi, ono nije bolji, on je brigadir, sve kamo da bolji. On mi se odmah sada ljutio, znate, ja ga čak zovem i general, vidite, možda ćemo to naprijed. Što je rekao, jeli, to je simbolična naziv braniteljski dodatak. Mislim da je i egzistencijalni dodatak, kolegica Marija malo emotivno znači, rekla, za jedno dijete ima, za drugo nema, znači ako nekom je egzistencija ugrožena, mislim da nije nitko baš najadekvatniji način. Jesmo se mi morali rukovoditi sa tim zakonom koji je prošao na federaciji? Mislim da nismo. Jesmo li morali staviti 6 mjeseci birova? Mislim da nismo. Što rekao više ministar, pravo nešto ne znam, iz tih nekih diskusija, skristaliziralo se to, moglo je biti možda i 3 mjeseca. Ima i ovaj jedan praktičan razlog što je rekao ministar, pa na taj način su znanstveno osigurani, neko su na birovu i tako dalje, je taj zavod za zapošljavanje, uplaćuje te doprinose za zdravstvo i tako dalje. Nisam namjerno izbjegao, iskreno da vam kažem, imamo gore 2 zastupnika federalna, ili su izašli ili su glasali za, ja to ne krijem, ali zašto to nisam napomenuo, eto, neke bitno, ali onaj, zna se ko je gore, većina koji odlučuje. Nažalost, mi smo postigli takav rezultat kakvi smo postigli da trenutno nismo odlučujuća stranka u parlamentu. Federacije, tako da ja nisam to krio, svak, ja odgovaram za vas, moji kolege, svak ima svoj obraz i odgovara. Hvala. Dajem na glasanje. Tko je za? Tko je protiv? Tko je suzdržan? Znači, uz 2 glasa protiv, je usvojen predlog zakona o dopunskim pravima branitelja i članova njihovih obitelji po hitnom postupku. Oni su usvojeni, znači nakrada, idemo dalje. Nakrada usvojena, što ne očekivano nije ništa. Znači, oni su usvojeni, znači da ide ovako, mi smo ih opravili, sad idemo dalje. Oni su usvojeni, što nije očekivano. Sad idemo dalje. Imamo metoda. Evo, čuva šta ministar kaže, nema borba, nina borba, nije se da ovdje piše. Što piše ovdje, evo, nisa ovo, pisanica, evo, evo, ima borba, nina borba, prva, druga crta, sve ima, sve. Papirna, pa evo, koliko je vojske bilo, šta hoće, koliko je ranjeni, koliko je ranjeni, evo. Odrani su 100.000 poslovi, tako je stavljeni. Ima, koliko je ranjeni, evo. Ne li čao da linka smo? Vlado, sa 2 glasa protiv, ostali za, zakon o razvojačenim braniteljima je prihvaćen. Što sada dalje? Nećemo otkrivati sve adute iz rukava, jer mi smo bili spremni na ovaj senat. Možete nam bar jedan adut kazati. Nastavljamo borbu još žešće nego do sada.